Hvala Isuse Marija. Navijeke. Velika mi je čast što ime bojovnika 9. bojne KOS-a sve skupa vas mogu pozdraviti. A naročito našeg zapovjednika 9. bojne KOS-a i zapovjednika 114. brigade pukovnika Marka Viteza Skeju. Čestitam mu 70. rođendan. Puno zdravlja, sreće i neka mu dragi Bog da još dugo se igra sa svojim unučedanjima, praunučima i šta još dalje iđe i on će živjeti još sigurno 150 godina. Neka mu dragi Bog da zdravlja njemu, njegovom obitelji, svima nama, našim obiteljima i neka dragi Bog čuva nas i jedinu domovinu Hrvatsku. Bog i Hrvati za dom! A sada bi volio našeg ratnog zapovjednika da mi se pridruži i volim bojovnike 9. bojne KOS-a uđe ovdje sa poklonom. Evo prije nego otvorimo poklon, jedna posveta za našeg zapovjednika. Dragi naš zapovjedniče, 70 života nije samo broj, to je 7 desetljeća časti, hrabrosti i dostojanstva. Bili ste uz nas kad je bilo najteže, vodili ste nas kroz dane ponosa i slave, ali kroz trenutke straha, boli i gubitaka. Dijelili smo kruh, istinu, smijeh i suze, proživjeli smo zajedno i lipe i manje lipe trenutke, ali jedno je ostalo isto, naše bratstvo. Kažu da ratni prijatelji ostaju za cijeli život. Istina je, jer ono što smo zajedno prošli u obrani naše domovine Hrvatske ne može izbrisati ni vrijeme, ni godine. Najteže je bilo izgubiti prijatelja. Ta praznina ostaje, ali ostaje i ponos što smo stajali rame uz rame, braneći ono najsvetije, našu slobodu i našu Hrvatsku. Vi niste bili samo zapovjednik, bili ste oslonac, primjer njima, nama kada je trebalo odlučiti i snažna riječ kada je trebalo ohrabriti. Danas kad slavite svoj 70. želimo vam reći hvala. Hvala za vodstvo, hvala za hrabrost, hvala za ljudskost. Neka vas čuva dragi Bog, zdravlje služi i neka date da vaši suborci stoju uz vas danas i uvijek. S poštovanjem i s ponosom vaši ratni prijatelji i suborci 9. bojne KOS-a, Bog i Hrvati za dom! Prvi! A šta reći, evo, zahvaljujem mojim suborcima, ovo ja mogu reći ovako otvoreno, to ljudi imaju onu stvar kad je u pitanju ratna situacija ispod kolina. Oni su dokazali i u ratu i u miru da su u ratu bili ratnici, a da su u miru gospoda. Da su dostojanstveni, principijelni, dosljedni do kraja predstavljati hrvatskog ratnika, hrvatskog čovjeka i hrvatsku državu. Ja im zahvaljujem na ovome poklonu, jer ovaj poklon šalje poruku od mojih suboraca, velika im hvala i neka i Bog čuva
i neka im njih i njihove obitelji, neka im da puno zdravlja, sreće i veselja. I za dom! Spremni!